ne žive. Nema pomoći za ovaj narod. Ne znam da ću staviti moći. Da vam gospodin sve mora znati. Na... Može. Evo možete nam reći što očekujete od ovih izbora. A prije svega očekujem i bilo bi mi jako drago da što je moguće reći da mi su uređena izađu na izbore. Da daju glas, da daju povjerenje onome u koga najviše vjeruju, dakle i od političkih stranaka, odnosno nezavisnih lista, onima kojima vjeruju. Mislim da će onda i ovaj izbor u gradu Osijeku, ako svi izađu na izbore, onda to znači puno demokraciju i zapravo bolje su građani. A šta očekujem konkretno kao kandidat? Očekujem pobjedu. Inače, ne bih išao na ove izbore da ne očekujem pobjedu, uvažavajući naravno moje protukandidate, a isto tako i za gradsko vijeće Snaga Slavonije i Baranje da dobije dobar rezultat, da bi se i odluke i rješenja u gradskom vijeću grada Osijeka donosile onako kako je to zaista i želja i vjera osjećanki osjećanki.